Jučer je u našoj emisiji saborski zastupnik Nikola Grmoja otkrio da je postavio zastupničko pitanje premijeru Plenkoviću, tražiće njega da objasni okolnosti vezane za posao dobave oružja za Ukrajinu i sumnju izrečenu u nekim medijima da je u toj priči nestao novac, a da je u istu priču upetljena jedna hrvatska tvrtka u vlasništvu mog današnjeg gosta Zvonka Zubaka. Dobar vam dan, dobrodošli. U vašem društvu je gospodin Jiří Vitšenc, vaš odvjetnik u Češkoj. Dobar dan vama. Gospodine Zubak, što se zapravo trebalo dogoditi u tom poslu, a što se dogodilo? Vidite, ima mislim puno stvari koje moraju biti tajne. Što se tiče samog posla, mi smo imali banku preko koje smo počeli raditi. I taj banka jedno vrijeme sa nama počela raditi, onda u naredne neka 2-3 mjeseca nas je obavijestila, nikako mislim pismeno, nego usmeno, da nas kao pod navodnicima istražuje FAO, to je njihova, na primjer, porezna institucija, gdje je meni bilo sumljivo, nema znači razloga. To je banka Češka. Češka. Tako je. I to je teklo od negdje 3. mjeseca do 6. mjeseca. Sve će biti sljedeći tjedan, on ima dobre veze, ne smije se to znati. Ako se to sazna, onda može biti ovako ili onako, i onda je to meni bilo sumnjivo, zapravo mom sinu i meni. Tako da smo mi angažirali tada, mislim, gospodina koji je stupio sa bankom, koji je pokušao stupiti, ali banka je odbijala svaki kontakt i čak i na mailove, čak je išao sa mojim sinom gdje ga nisu htjeli, mislim, primiti. Onda znate, mislim, o kojoj se banke radi. Da. Koliko je novaca u pitanju? To su ukrajinski američki novci i to je u pitanju negdje oko 5,6 miliona eura koje je banka sebi uzela na svoje znači privatne račune, na gospođu, na sina, na neku galeriju i tako dalje. To su ljudi koji su povezani s tom bankom. Tako je, da. Zašto ste radili sa Ukrajinom preko Češke banke? Pa vidite, mi smo ovdje pokušali otvoriti račun kod naše banke, ali s obzirom na mene i na ono što sam ja učinio za svoju zemlju, vjerojatno sam ja neprijatelj, i nama banka nije zapravo htjela dati da mi ovdje poslijemo, onda smo našli, mislim, na brzinu neku banku, to nije banka, to je više na primjer štedionica. Da smo imali račun u ovdje, kažem, bilo kojoj našoj banci, to se ne bi dogodilo. Kad inače sklapate poslove u biznisu u kojim se bavite, radite preko nekih drugih banaka ili kako? Pa radili smo, ali ovo je posao bio, na primjer, konkretan iza kojega je stajala i Ukrajina i Češka vlada, i tako smo mi počeli raditi taj zapravo posao. Sad ću postaviti pitanje gospodinu Vitšencu, jer me zanima kao vašem pravnom zastupniku, što vi smatrate da se dogodilo u toj banci, odnosno štedionici? Wer Gerd Promet kontaktirao se the first time in April 2023. Wer Promet nas je kontaktirao u travnju 23. i tada su imali, dakle, račun u toj štedionici, a njihov predstavnik Babuh je rekao VDG-u da će se zamrznuti sredstva Wer Gerd Prometa u banci VDZ prema naputku posebno ove porezne institucije. VDG je nas kontaktirao i mi smo se pokušali naći sa predstavnicima PDZ-a. Ja sam se našao sa gospodinom Babuhom, ali on mi je rekao da on nije nadležan razgovarati sa mnom o VDG-u, odnosno ovim problemima, i uputio me na izvršno direktora Gubertu Zelengu. Gdje su sada ti novci? Imate li vi? Mr. Zubak. Pa evo, mislim, mi zapravo znamo gdje su ti novci. On je sebi skidao novce na svoju suprugu. Vlasnik. Da, vlasnik, na sina, na galeriju i na još neke druge stvari. Tako da mi zapravo znamo da je on skidao novce i gdje su ti novci. Gospodine Vitšenc, imate li vi dokaze kojima možete poduprijeti pred sudom tvrdnju da je novac
nestao u Češkoj, a ne možda u Hrvatskoj ili negdje na nekom trećem mjestu? We had a lot of proofs. Imamo mnogo dokaza, ali do 14. srpnja 2023. nismo mogli dobiti službene dokumente iz PDZ-a, zato što i predsjednik uprave bio na godišnjem i nije se htio naći s nama. Kada smo proučili dokumente, otkrili smo of these documents da, claiming to the signatures and the documents were forged. Su dokumenti krivotvoreni, da su bili krivotvoreni potpisi. We have to do more steps with the criminal, with the criminal originale, forces. Dakle, i mi smo tada mogli učiniti dalje korake. Kada očekujete da bi se ova priča mogla rasplesti, odnosno koliko dugo bi proces rasvjetljavanja mogao trajati? It's hard to say because to je teško reći. Two ways investigation, zato što je to dvosmjerna istraga, police in Czech Republic, and another with the Czech National Bank, because there's a license of bank institution. Zapravo u jednoj drugoj zemlji gdje postoji ta licenca. But we have evidence that PDZ acted in breach of the law by allowing unauthorized transfers between VDG and third parties. And allowing to the theft of the funds from the VDG account when cash withdrawal with €2.2 million and 30 million Czech crowns, it's about 1.2 million euros was made on the basis of false signatures of the director of VDG, Mr. Matijas Zubak. Gospodine Zubak, da pojasnimo, dakle ono što vi sumnjate, ako to možemo nazvati laički pretres, je da je netko u Češkoj lažirao tvrdeći da u vaše ime uzima novac sa tog računa, a novac je zapravo završavao negdje u Češkoj. Pa vidite, evo šta, vidite šta se tu dogodilo. Taj gospod Marin Vlaović, on je meni prije 2,5 godine tražio 5.000 i nešto više € da bi kupio lijekove za djecu. Ja sam njemu rekao, ja ću platiti lijekove, ali vam neću dati novac. I onda je on pošao neke, mislim, gluposti pisati, što uopće nije bitno, ali da vam kažem. Držimo se mi Češko. Tako je. On je dobio dokumente, vjerojatno, od banke. Jer je vidite, ovdje banci u cilj da da nekom dokumente. Oni su tražili, mislim... Vi kad kažete banka, to nama zvuči možda kao velika firma sa puno poslovnica. Rekli ste da je to štedionica zapravo. Da. Oni su dali te dokumente. Dobre. On nije nikakav istražitelj, jer nije nikuda niti oda. Oni su njemu dali dokumente. A bojite li se vi da biste se mogli suočiti na Češkom sudu sa situacijom da Češki sud povjeruje da ste doista vi uzeli taj? A ne možete, vidite, ovdje imaju svi potpisi dokumenti. On je čak bio toliko siguran da je, kada je prije Matijas bio u Zagrebu, vadio dokumente, on je na taj datum sebi, na primjer, prebacio 1.900.000 Jer je imao, on je čak... Češki bankar vlasnik. Da, tako je. On je čak imao i pečat koji je napravio, koji je jako loše napravio, i imao je isto potpis koji je isto tako, Matijas, na primjer, ajmo reći, to su sve, na primjer, falsifikati u to vrijeme. Tako da se on nije bojio, ali šta je ovdje bitno kazati? On je od negdje 3. mjeseca nama stalno govorio da će biti sljedeće sedmice slobodno, dok mi nismo tada došli kod našeg, mislim, gospodina i njemu se obrati, kad je on pošao tražiti dokumente, on ga nije htio primiti, nije htio na mail. Niste li možda ispali naivni ako vas je zavlačio od 3. mjeseca? Pa vidite, znate kako, sigurno da sam ja vjerovao, jer mislim, nisam taj, možda, ali to je sad opet jedno drugo pitanje, da li sam ja bio naivan ili nisam. Mi smo dalje radili i to je nas u stvari zakušlo, mi i dalje radimo i mi nemamo nikakav, na primjer, problem sa ukrajinskim ministarstvom, osim što oni sada zapravo šalju dokumentaciju, pokušavaju od ajmo reći, mislim, žrtve napravi lopova. Jesam li vas dobro shvatio? Znači, vi sa Ukrajinom i dalje radite i ukrajinsko ministarstvo obrane ne traži taj novac od vas? Ne. Oni nisu znali da je on uzeo novac i kad su mi dokazali, u svakom slučaju da sad njima je potpuno jasno da je, mislim, gospodin Babel uzeo novac od
od nas, ali to je zapravo njihov novac, to nije bio naš novac. Jesu li vam sada nakon te epizode zatvorena vrata u Ukrajini? A vidite, ja imam posao po cijelom svijetu, meni nisu vrata zatvorena i oni su... Dobra, imaju li Ukrajinci nakon ove epizode još povjerenje u vas? Apsolutno, apsolutno. Pa ne samo i veće zemlje 10 puta od njih, tako reći. Nisam ja u tom poslu prije godinu i pol dana kada je započeo rat, pa vi znate šta sam ja dao našoj zemlji. I ako je to tako, onda ne znam s čim je naša zemlja branila, da je to tako bilo kao što sada zapravo Marin Vlaović i isto Nikola Grmoja, što iznosi neistine. Vratit ćemo se na to, ali samo još jedno pitanje gospodinu Vičencu. Može li se dogoditi da će gospodin Zubak morati dokazivati pred češkim vlastima da on nije taj koji je nešto falsificirao i izvlačio novac? Ne radi se o mojem mišljenju, nego o mišljenju policije i suda, ali ja mislim da imamo vrlo dobru dokumentaciju koja dokazuje da su ljudi koji su povezani sa PDZ-om su zapravo ukrali taj novac. Iz perspektive VDG-a nema nikakve poveznice između PDZ slučaja u Pragu i poslovanja VDG-a u Ukrajini ili u Hrvatskoj. Stoga mislim da tu neće biti nikakvih problema. Gospodine Zubak, hoće li se potencijalno dogoditi neki problem za vaše poslovanje s obzirom na ono što je Grmoja tražio, a to je da država Hrvatska propita situaciju zbog toga, zbog dozvola koje posjedujete, zbog... Vidite, apsolutno mi radimo čisto i ne možemo raditi ako nemamo sve misli čiste dokumente. Što se tiče primjer, ove situacije od gospodina Grmaje, morate biti tako dobro, na primjer, motivirani sa bilo čime, da bi iznijeli takve neistine, a ne pitati onoga o kome se to radi. Mi imamo indicije da je obećano Mostu da će biti, na primjer, financiran za ove izbore. Od koga? Od ovi koji su nama ukrali novac. Jel je sad to... Češke štedionice. Tako, jel to je sad njima... A nema tu baš puno novaca za njih? Ne, vidite, ovako to su, ovako to su mali, njima je dosta i kažem 200-300 tisuća eura, to je isto velik novac. I oni su sigurno, mislim, spremni dati Mostu, jer Most se na taj način i financira, tako reći, dobrim dijelom, da se bavi ucjenama. A pošto je, mislim, Nikola Grmoja u tom baš, mislim, korupcijskom vijeću, njega bi sad, mislim, trebalo istražiti otkud njemu da on izlazi tako javno, bez ikakvih dokaza, bez ikakvih dokumenata, osim što mu je dao jedan novinar koji isto uzeo novac, jer s čim se čovjek taj može, na primjer, financirati ako stanje u socijalnom stanu, iako mu je sud naložio da skine svaku objavu, a on kaže da neće, a svaka objava košta 3900 eura. Možete li mi objasniti, kad smo već kod medijskih praćenja ovog slučaja, spominju se i moćni češki političari ljudi koji su upleteni u ovu priču? Mi niti smo to spominjali, to su pisali ukrajinske novine. Mi zato ne znamo. Dobro, ima li političara čeških u ovoj priči? Ja stvarno ne znam. Mislim, ja to nisam niti rekao, niti sam to pisao. Niti smo mi bilo što pisali. Ima li po vašem mišljenju ta štedionica? Pa istraga će pokazati, istraga će sigurno pokazati da li ima ili nema. Ali očito da je radio sve, na primjer, planski, jer dok nas je više od 5 mjeseci, zapravo nije 5, mi smo krenuli u 6. mjesecu oko njega, da li on ima zaštitu ili nema, to će pokazati istraga u cijelosti. Ali ovdje je se sada uplela sigurno i vojna obveštena, njihova, mislim, služba Ukrajine, jer Ovo je zapravo od zapravo, mislim, Nikole Grmoja. Ja neću reći da je on sam nanio štetu, ali ispada da je on totalno, mislim, proruski čovjek. Jer ako ide u javnost sa ovakvim nečim, onda nanosi štetu direktno Ukrajinu i onima... Zašto nanosi on štetu Ukrajinu? Ukrajina je ostala bez novaca, ne, a sad je pitanje koje je podnio novac. Da. Pa, ali on... E, to je baš, on je morao doći do vas, do bilo koga i onda, znači, pitati, a ne izlaziti. Dobro, takim... nemojte me sad gurati da budem odvjetnik Nikole Grmoje, ali on je pitao Andreja Plenkovića, premijera Republike Hrvatske, da objasni šta se dogodilo. Barem ono što otkud sam... njemu dokumenti sa kojim on to pitao?
To ima dokumente banka i mi. To su dokument koji ne smiju izaći iz banke. Ali vi kažete da su to falsificirani dokumenti. Ne, ne, to je dala banka njemu dokumenta. Dobro, ali da. Vi kažete da to nisu točni dokumenti. Pa nisu, pa jeste. Mislim, čuli da to nisu točni dokumenti. Dobro, da kad ih nazivate dokumentima nekrivotvorenim. Da, dobro, da, da. Znači, on je to dobio od banke koja ne bi smjela da, ali njoj u interesu da da dokumente one koje pašu njima samo. Jel on se nije htio javiti? Gospodine Vičanc, još jedno pitanje. Mislite li da će ovaj spor moći završiti na način da se novac vrati Ukrajini, novac koji je nestao sada u ovoj priči? Through the stolen fund where be part of the money from Ukraine, I think that Ukraine will have from VDG, da će Ukrajina dobiti robu koju je naručila od VDG-a i nije zapravo važno hoće li VDG dobiti taj novac. Ukrajina je taj novac platila i VDG će ispuniti svoje preuzete obaveze. Samo da potvrdi gospodin Zubak, dakle, vaš odvjetnik kaže da ćete vi ispuniti svoje obaveze prema Ukrajini. A mi to i zapravo radimo, to uopće nije sporno, ali imate laž koja nema cijene. Znači, ako idem nešto lagati, onda moram imati veliku korist. I upravo Nikola Grmoja će imati jednu veliku korist za svoju kampanju, jer oni žele doći na vlast, a bez novca ne mogu. A onda su našli tu lopovsku jednu, na primjer, grupu koja će im dati novac. Gospodine Zubak, gospodine Vičanc, za danas vam hvala, ali nakon ovog vašeg zaključka ja sam siguran da ova priča neće ni u medijskom smislu očito zastati ovdje u Hrvatskoj. Sada i mi s nestrpljenjem očekujemo rasplet slučaja u Češkoj. Mjesec, godina, dvije godine, koliko dugo ćemo čekati? Možete li spekulirati? It's very hard to say. Teško je reći. Mjeseci. Dobro, odlično zvuči. Zvuči jako optimistično. Ali ovdje je bitno da je MOST našao sebi sponzora. Čuli smo to, čekamo, pričekajte s nama, vidjet ćemo hoće li Grmoja biti spreman uzvratiti na ovu vašu poruku. Puno hvala na gostovanju. Zvonko Zubak i njegov češki odvjetnik Jerzy Vičanc bili su naši gosti.